parlamentarne većine predstavljeni su nacrti obje uredbe, one sa koeficijentima za državnu službu, a jednako tako i za javne službe. Svi članovi parlamentarne većine podržali su vladin prijedlog da dostavimo još danas, kao što smo se to dogovorili sa našim socijalnim partnerima, sindikatima, prijedlog uredbe i naravno da onda čekamo onaj zakonski rok od 15 dana za dostavu mišljenja svih reprezentativnih sindikata. Ova reforma sustava plaća nije počela danas, nije stupila na snagu samo sa donošenjem novog zakona 1. siječnja, nego je krenula puno ranije i to sa onim dogovorim vlade i sindikata iz lipnja 2023. kada smo rekli da zapravo želimo jamčiti dovršetak ovog procesa sa unaprijed isplaćenim dodatcima od 180 i 60 eura koji su postali sastavni dio plaća više od 220.000 naših službenika od lipnja 2023. godine. Podsjetit ću da od tada u dogovoru sa sindikatima, bez obzira što smo u prvom dijelu htjeli razlikovati sam iznos regresa, da je on u ljetnim mjesecima isplaćen u onom punom iznosu od 300 eura. Nakon toga uslijedili su pregovori povećanje osnovice od 5% za naše službenike, a onda u 12. mjesecu i sa isplatom plaće zapravo u siječnju bila je vidljiva i sama porezna reforma Ministarstva financija. U ožujku ove godine po prvi put 244.000 naših službenika dobit će i isplatu novog materijalnog prava uskrsnice, a onda možemo očekivati da će za mjesec ožujak ove godine s isplatom u travnju plaće zbog povećanih koeficijenata u prosjeku rasti nešto više od 13, točnije 13,5%.